Ovo je Madagaskar, otok na kojem je evolucija pritisnula gumb nasumično i nikad se nije osvrnula. 90% njegovog divljeg svijeta ne nalazi se nigdje drugdje na planetu, od primata koji pjevaju poput kitova do predatora koji izgledaju kao da ih je sagradio odbor životinja. Ono što vam nitko ne govori jest da ta izolacija nije samo o čudnim životinjama. Radi se o ljudskoj priči koja je jednako čudna, zemlji drevnih duhova i zaboravljenih divova. Zaranjamo duboko u najčudniji otok na svijetu. Vidite, ovo je zemlja gdje se 90% svega što živi, od najmanjeg insekta do najvećeg predatora, ne nalazi nigdje drugdje na zemlji. To je raj za predatore iskrivljen vremenom, gdje lov nije samo preživljavanje. To je umjetnička forma. Govorimo o jezicima koji šibaju poput bičeva, očima koje se okreću poput radarskih tanjura i kandžama koje prolaze kroz krošnje tihe poput dima. Danas ne gledamo samo životinje, istražujemo cijelu priču. Proći ćemo kroz terene ovog otoka iz grozničavog sna, od avenija divovskih, naopako posađenih stabala do šuma napravljenih od kamenih igala. Upoznat ćemo ljude koji su ovdje doplovili iz Indonezije, a ne iz Afrike, i čije živote vode tisuće svetih tabua. Zaranjamo glavom bez obzira u zemlju lovačkih duhova i evolucijskih nakaza. Ovo je Madagaskar, zapadni Madagaskar nije nježna koljevka, to je poligon. Ovo je krajolik dizajniran da vas testira. Prva stvar koja vas pogodi je boja, crvena. Tlo je duboka, krvareća hrđa, ožiljak na zemlji tako prostran da je vidljiv iz svemira. A iz te crvene zemlje izranjaju stražari zapada, baobabi. To nisu normalna stabla. Blago rečeno, izgledaju kao da su posađeni naopako. Njihova masivna napuhana debla uzdižu se preko 100 stopa u visinu s malim vretenastim granama koje kandžama grebu nebo. Oni su hodajući, govoreći wow faktori. Ovi naopako posađeni u titani su trezori za preživljavanje, svaki sposoban pohraniti preko 32.000 litara vode kako bi preživio brutalnu, mjesecima dugu sušnu sezonu. Neki stoje ovdje već preko 1000 godina, tihi svjedoci svijeta koji se potpuno promijenio oko njih. Legendarna avenija Baobaba u blizini grada Morondave je mjesto gdje putnici dolaze obožavati ove divove. Tamo možete stići automobilom, ali to je neravna, prašnjava vožnja. Lokalni vodič je ključan, ne samo za navigaciju, već i za razumijevanje. Lokalni sakalava ljudi vjeruju da su ova stabla sveta, da udomljuju duhove predaka. Posjeći jedno je nezamislivo. Ali ova regija skriva mnogo čudniji, opasniji krajolik. Da biste tamo stigli, morate prijeći rijeku Ciribihina. Na nekim mjestima možda ćete pronaći betonski most. Ali ovdje, u dalekoj divljini, prepušteni ste na milost i nemilost klimavim trajektima. To su u osnovi drvene splavi, napravljene od dasaka povezanih užetom, koje prevoze automobile, ljude i stoku preko struja krokodilima prošaranih. To je test vjere. A što je s druge strane? Mjesto koje izgleda kao da je čeljust pakla izbila iz zemlje. Ovo je Tsingidepe Maraha, UNESCO svjetska baština. Tsingibi je malgaška riječ koja znači gdje se ne može hodati bos. I ne šale se. Ovo je masivna, raširena šuma vapnenačkih krša, erodirana tisućljećima kiše u labirint oštrih igala i pinakula, od kojih neki režu preko 200 stopa visoko. Dovoljno su oštri da oderu kožu na nepažljivom dodiru. Stoljećima su ovo mjesto lokalni ljudi izbjegavali, vjerujući da je ukleto. GPS zakazuje u ovom labirintu. Jedini način da se njime navigira je putem mreže njihajućih užetnih mostova, razapetih između grebena poput paučine preko vrtoglavog ponora. Ulaz u park košta oko $15, a morate imati vodiča i sigurnosni pojas. To je iscrpljujući vertikalni uspon, ali pogled s vrha je kao gledanje preko okamenjenog olujnog mora. Ali evo kvake, ovaj opasni krajolik nije prazan. On kuje predatore. U ovim Tsingi labirintima, gdje jedan pogrešan korak znači ozbiljnu ozljedu, fosa, Cryptoprocta ferox, vlada kao madagaskarski vrhunski fantom. Da ste pokušali izgraditi predatora od rezervnih dijelova, dobili biste fosu. Ima elegantno mišićavo tijelo pume, kandže koje se mogu uvući poput mačke, dugačak, balansni rep majmuna i lice manguste, koja je, vjerovali ili ne, njen najbliži rođak. To je evolucijsko remek dijelo koje se razvijalo preko 20 milijuna godina da bi bilo glavni pas u svijetu bez velikih mačaka. Lovi se svestranošću koja iskreno ismijava ekosustave drugdje.
Može biti aktivna danju ili noću. Jednako je udobna na tlu kao i na drveću, skačući preko 30 stopa između grana. Njena primarna žrtva, lemuri, vreba ih kroz krošnje s zastrašujućom tišinom. Ali ono što vam nitko ne govori jest koliko su pametni. Fose su viđene kako se koordiniraju u rijetkim čoporima kako bi lovile veći plijen, koristeći niske režanje za komunikaciju. Čak su pljačkale sela, zaslužujući tamnu reputaciju u lokalnom folkloru kao demoni koji proždiru lemure. Vidjeti jednu je nevjerojatno rijetko, bljesak smeđeg mišića u sjenama. Ali Cingi skriva čudnije lovce. Duboko u podzemlju, gdje se sjene skupljaju poput tinte, živi majstor kamuflaže, gekon s repom lista Uroplatus spp. Ta stvorenja su prirodna šala. Neki izgledaju potpuno poput krhotine mahovinaste kore. Drugi, poput sotonskog gekona s repom lista, oponašaju mrtvi, uvijeni list tako savršeno, sve do uzoraka žila, da biste mogli zuriti ravno u njega i ne vidjeti ništa. To su noćni umjetnici zasjede. Vise naopako, širom otvorenih čeljusti, čekajući da proleti moljac ili kukac, a zatim škljocnu. A tu je i prugasti tenrek iz nizine. Ovo stvorenje izgleda kao da ga je dizajnirao odbor s flerom za dramatično. Zamislite ježevu, ali s živopisnom, upozoravajućom obojenošću ose i bodljikavim stavom punk rockera. To je živa kontradikcija, mali sisavac koji je odlučio izgledati što je moguće prijeteće. Pokriven kaotičnom zbrkom žutih i crnih bodlji, stanovnik je lisnate stelje, mali lovac koji njuška kroz raspadajuće lišće madagaskarskih zapadnih šuma. Njegova njuška je dugačka i šiljasta, gotovo poput rovke, neprestano se trza dok traži svoju primarnu žrtvu, kišne gliste. Ali njegov izgled, koliko god bizaran bio, nije najšokantnija stvar kod njega. Evo wow faktora. Ovaj tenrek komunicira trljajući specijalizirane bodlje na leđima. Taj proces, nazvan stridulacija, stvara visokofrekventni, ultrazvučni zvuk, potpuno nečujan ljudskom uhu, ali kristalno jasan drugim tenrecima. To je jedini sisavac na svijetu za koji se zna da to radi. Razmislite o tome. Insekti to rade, zmije to rade. Ali sisavac? Ovo je privatni kanal, tajni jezik. Majka tenrek ga koristi da pozove svoje mlade, sićušni signal, sve je u redu u gustom podrastu. To također može biti upozorenje, visokofrekventni vrisak koji govori drugima da se drže podalje. To je biološko čudo, zvučni sustav evoluiran iz obrambenih bodlji. I te bodlje nisu samo za pokazivanje, kada se predator, poput fose, madagaskarskog elegantnog, mačkolikog vrhunskog lovca previše približi, tenrek izvodi spektakularan obrambeni prikaz. Podiže greben dugih, oštrih bodlji oko vrata, čineći se dvostruko većim i mnogo opasnijim. Ako je fosa dovoljno luda da pritisne napad, tenrek se neće samo sklupčati. Usmjerit će svoje odvojive, bodljikave bodlje ravno u osjetljivi nos ili šape predatora i jurišati unatrag, zabijajući bodlje duboko u meso svog napadača. Te bodlje su dizajnirane da se odlome i ugrade, uzrokujući mučnu bol i potencijalnu infekciju. To je lekcija koju većina fosa treba naučiti samo jednom. Cijeli ovaj zapadni krajolik je priča o preživljavanju. To je zemlja ekstrema. Suhe, bodljikave šume su poligon trnja, dom bizarnim, tentakulastim stablima hobotnice iz porodice Didiereaceae. Oštra je, bodljikava je i dom lovcima koji su morali biti kreativni i plijenu koji je morao postati živa tvrđava. Život se ovdje živi na rubu, čekajući kiše koje možda neće doći, ali dok napuštamo suhi zapad i krećemo na istok, svijet se transformira. Da bi se to učinilo, mora se uspjeti. Penjete se na središnje gorje, masivnu kralježnicu planina koja dijeli otok na dva dijela. Zrak postaje hladniji, crvena, željezom bogata lateritna zemlja boji tlo poput krvi. Zatim dolazite do velikog istočnog grebena i započinjete spuštanje. Crvena zemlja ustupa mjesto zidu zelene boje. Promjena nije postupna, to je iznenadan, oduševljavajući zaron u drugi svijet. Suha, goruća vrućina zapada zamijenjena je gustom, ljepljivom vlagom. Relativna tišina bodljikave pustinje razbijena je kakofonijom života, stalnim zujanjem insekata, odjekujućim pozivima ptica i neprestanim kapanjem vode iz krošnje visoko iznad. Ovo je prašuma, svijet koji radi na vodi i sunčevoj svjetlosti, a to je kraljevstvo lemura. Da biste razumjeli Madagaskar, morate razumjeti lemura. Kad se ovaj otok, ovaj kontinent u minijaturi, odvojio od Afrike prije 160 milijuna godina, to je bilo prije nego što su majmuni istinski preuzeli svijet.
Prije otprilike 88 milijuna godina prekinuo je svoju posljednju vezu s Indijom, postajući divovski evolucijski laboratorij koji pluta u potpunoj izolaciji. Neko vrijeme nakon toga, s 1 u milijun potezom sreće, mala grupa primitivnih primata dospjela je na njegove obale, najvjerojatnije držeći se prirodne splavi vegetacije koju je oluja odnijela u more. Bez majmuna s kojima bi se natjecali i bez velikih sisavaca predatora kojih bi se bojali, ti sretni brodolomci su eksplodirali. Prošli su kroz evolucijsko ludilo, proces nazvan adaptivna radijacija, diverzificirajući se u preko 100 različitih vrsta, popunjavajući svaku moguću nišu. Neki su postali poput vjeverica. Neki, poput ajea, evoluirali su da postanu poput djetlića, s dugim, koščatim prstom za kucanje po drvetu i izvlačenje ličinki. Neki, poput Indrija, postali su moćni vertikalni skakači s nogama poput klipova, ispunjavajući zrak svojim jezivim, kitolikim pjesmama. A neki su postali divovi. Bilo je lemura veličine gorila, poput Arheoindrisa, 400 funti teškog behemota, koji je polako brstio lišće u krošnji. Bilo je ljenastih lemura, paleopropitekusa, koji su provodili svoje živote viseći naopako s grana. Ali kad su ljudi stigli prije otprilike 2000 godina, ti nježni divovi, neopremljeni da se nose s novim, inteligentnim predatorom, nestali su zauvijek. Danas su oni koji su ostali, blagorečeno, neka od najfascinantnijih stvorenja na planetu. Naša prva stanica je jug, na mjestima poput rezervata Berenti ili nacionalnog parka Isalo. Berenti je mala mrlja galerijske šume, tunel zelenih stabala tamarinda koji obrubljuje rijeku, okružen bodljikavom pustinjom. Isalo je svijet pijeskom izrezbarenih kanjona, prostrana, stjenovita divljina posuta malim životodajnim oazama. U oba ova dramatična krajolika pronaći ćete najikonkijeg od svih prstenastorepog lemura, lemur kata. Oni su nepogrešivi. Sa svojim licima poput lisice, jarko narančastim očima i onim spektakularnim repom, svjetionikom od točno 13 ili 14 izmjeničnih crnih i bijelih prstenova, oni su jedini lemuri koji većinu svog vremena provode na tlu. I njima vladaju željeznom šakom ženke. Ovo nije suptilna dominacija. Najmanja, najniže rangirana ženka i dalje je superiorna najvećem, najjačem mužjaku. Ženke dobivaju najbolju hranu, dobivaju najbolja mjesta za sunčanje i smiju udariti, nasrnuti na ili ugristi bilo kojeg mužjaka koji izlazi iz reda. Vjeruje se da je ova žestoka matrijarhija evolucijski odgovor na surovo, suho okruženje. Kada su resursi oskudni, ženke, one odgovorne za rađanje i dojenje mladih, moraju jesti prve. Vidjet ćete ih ujutro, baš kad sunce pređe preko kanjona ili se filtrira kroz stabla tamarinda. Cijela će trupa pronaći otvoreno mjesto i zauzeti svoju poznatu pozu obožavanja sunca. Sjede uspravno, okrenuti prema suncu, s rukama ispruženim u stranu, izlažući svoje tanko krzno pokrivene bijele trbuhe zrakama. Ovo nije duhovni ritual, to je biološka nužnost. Lemuri imaju slabiji unutarnji termostat od ostalih primata, a noći na jugu mogu biti hladne. Ovo je njihovo solarno punjenje, način da pokrenu svoj metabolizam za dan. Ali ono što vam nitko ne govori, jest da njihov složeni društveni život vodi miris. Mužjaci imaju mirisne žlijezde na zglobovima i prsima. Da bi izazvali suparnika, uključuju se u smrdljivu borbu. To nije metafora. Trljaju svoje duge čupave repove preko žlijezda na zglobovima koje su naoružane malom bodljikavom mamuzom, puneći ih vlastitim osobnim, mošusnim, grejpfrutolikim parfemom. Zatim, dva suparnika stoje, buljeći, i počinju lepršati repovima preko ramena, bacajući oblake arome izravno u lice svog protivnika. To je bizarni, nenasilni rat aroma, briljantna evolucijska strategija za rješavanje sporova oko statusa bez pribjegavanja fizičkoj borbi koja bi mogla dovesti do ozljede. Gubitnik je onaj koji se prvi povuče, šuljajući se u olfaktornom porazu, ali ako su prstenastorepi obožavatelji sunca, sifake su plesači. U suhim šumama zapada nalazite veroksovu sifaku. Ovi potpuno bijeli lemuri su vertikalni penjači i skakači. Njihova tijela su izgrađena da lansiraju 12 do 38 stopa duge skokove između stabala. Problem? Užasni su u hodanju. Kad moraju prijeći otvoreni dio zemlje, ne mogu hodati ni trčati. Umjesto toga, poskakuju, bočno, na stražnjim nogama,
rukama ispruženim za ravnotežu. Izgleda točno kao dječja igra školice, doista komični topless sifake. Da biste vidjeli ove, putujete u parkove poput Kirindi šume. Dnevna propusnica je jeftina, oko $10, ali prava magija je noćna šetnja. Ovdje pronalazite one stvarno čudne. Dok se krećemo u bujne, guste prašume istoka, poput Andasibe Mantadija ili Nacionalnog parka Ranomafana, priča o lemurima postaje i još čudnija. Ovi parkovi su turistički san, magloviti, puni orkida i dostupni. Možete boraviti u lodgovima poput Vakona Forest Lodge ili Setam Lodge, gdje se možete probuditi uz zvuk šume. A kakav je to zvuk? Ovo je dom Indrija, Indri. Indri je najveći živi lemur, prekrasno crno-bijelo stvorenje koje izgleda kao krzneni, širokooki medvjedić. Ali njegov izgled nije wow faktor, njegov glas jest. Svako jutro obiteljske grupe Indrija pjevaju. To nije poziv primata, to je jeziva, zavijajuća, kitolika pjesma koja odjekuje preko 2 milje kroz maglu. To je teritorijalni poziv, način da se kaže ovo je naša mrlja šume. Čuti to je jezivo, nezaboravno iskustvo. Lokalni ljudi, Beci Misaraka, vjeruju da su Indriji sveti, da su oni njihovi preci Baba Koto ili otac čovjeka, Fadije ili tabu loviti ih. Ali te šume također skrivaju specijaliste. Bambusovi lemuri su savršen primjer kreativnosti evolucije. Rade nešto što bi trebalo biti nemoguće. Jedu bambus. I ne bilo koji bambus. Veliki bambusov lemur jede vrstu divovskog bambusa koja je puna cijanida. Zamislite, količina cijanida koju jedan lemur pojede u jednom danu je 12 puta veća od smrtonosne doze za većinu drugih životinja. Kako to rade? Iskreno, znanstvenici još uvijek nisu 100% sigurni. Oni samo mogu, a tu je i goblin. Najbizarniji primat na zemlji. Aje. Ovo stvorenje je tako čudno da su, kad je prvi put otkriveno, znanstvenici mislili da je to divovski glodavac. Noćno je, s ogromnim, sjajnim narančastim očima, masivnim ušima poput šišmiša i glodavolikim zubima koji nikad ne prestaju rasti. Ali njegova najluđa značajka su njegove ruke. Njegovi prsti su dugački i koščati, ali srednji prst je materijal noćnih mora. Nevjerojatno je dugačak, tanak i koščat, poput mrtve grančice. Aje je perkusivni skupljač. Lovi ličinke unutar stabala. Juri duž grane, kuckajući drvo tim koščatim prstom, možda 6 do 8 puta u sekundi, dok se njegove divovske uši okreću, slušajući jeku šuplje komore, gdje bi se ličinka mogla skrivati. Kad čuje jednu, koristi svoje oštre poput britve zube da izgrize rupu u drvetu, a zatim umetne taj dugi, jezivi prst da gura okolo i nabode ličinku. To je jedini primat na svijetu koji lovi na taj način. Popunjava nišu djetlića u zemlji koja ih nema. To je ono što Madagaskar radi. Pronađe prazninu i popuni je nečim spektakularnim. Ali lemuri su samo početak. Ostali stanovnici otoka su još veći majstori lova. Ako mislite da su lemuri čudni, samo pričekajte dok ne pogledate bliže. Vraćamo se na jug u Nacionalni park Isalo. Ovo mjesto je poput madagaskarske verzije Grand Canyona, ali s osjećajem izgubljenog svijeta. To je masivni plato pješčenjaka iz Jura ere, izrezbaren vjetrom i vodom u duboke kanjone, čudne stjenovite formacije i skrivene, palmama okružene oaze s vodopadima i prirodnim bazenima piscine naturel. Ovo je popularno mjesto za putnike. Možete unajmiti vodiča u obližnjem gradu Ranohira i pješačiti danima. Krajolik je epski, ali je također sveto mjesto za narod Bara, koji koristi litice i špilje kao grobna mjesta za svoje mrtve. I ovdje, u suhim šumama i kanjonima, pronalazite prave majstore balističkog ratovanja, kameleone. Madagaskar je svjetsko sjedište za kameleone. Polovica svih svjetskih vrsta živi ovdje i samo ovdje. Od divova veličine kućne mačke do sićušnog stvorenja, tako malenog da može sjediti na glavi šibice. Vidite, kameleon je savršen, živi lovački stroj. Prvo, imate oči. Postavljene su na sićušnim kupolicama i mogu se neovisno okretati 360 stupnjeva. Kameleon može gledati naprijed i natrag u isto vrijeme, dajući mu 0 slijepih točaka. Kada ugleda svoj plijen, skakavca, kukca, muhu, fiksira oba oka naprijed, dajući mu binokularni vid da procijeni udaljenost sa savršenom preciznošću. Zatim, tu je poznata promjena boje. Ali evo što vam nitko ne govori. To zapravo nije za kamuflažu.
To je prsten raspoloženja. Kameleoni mijenjaju boju kako bi komunicirali. Mužjak panterskog kameleona bljeskat će električno plavim, zelenim i crvenim bojama, kako bi upozorio suparnika ili impresionirao ženku. Tamna, neugledna boja znači da je pod stresom ili da mu je hladno. To je živi pano emocija. Ali pravi wow faktor je sam lov, taj jezik. To nije mišić, to je biološki projektil. Drži se smotan na stražnjoj strani grla pod visokom napetošću. Kada dođe vrijeme za udarac, kameleon ne odmota potom svoj jezik. On ga ispaljuje. Jezik eksplodira pri brzinama većim od 35 milja na sat, ubrzavajući brže od borbenog mlaznjaka. Može biti dvostruko dulji od tijela kameleona. Vrh je ljepljiva, sisaljka poput batine, koja se zabija u plijen i povlači ga natrag, sve u manje od djelića sekunde. To je, blago rečeno, besprijekorna zasjeda. Možete vidjeti divovskog oustaletovog kameleona, jednog od najvećih na svijetu, kako lovi male ptice. A ako imate vrlo dobrog vodiča, možda će vam moći pronaći najmanjeg. Bruxia michra ili nanokameleon, najmanji je gmaz na zemlji. Živi u lisnatoj stelji loveći grinje. Cijela odrasla jedinka može udobno počivati na vrhu vašeg prsta. Gmazovi su ovdje majstori iluzije. Već smo upoznali gekona s repom lista, ali njegov rođak, mahovinasti gekon s repom lista, Uroplatus fantasticus, diže to na drugu razinu. Cijelo njegovo tijelo je tapiserija preklopa, volana i boja, koje ga čine nerazlučivim od mrlje mahovine ili lišaja na grani. Oni su Photoshop majstori, stapajući se tako savršeno da će njihov glavni predator, fosa, proći ravno pored njih. Ovaj otok je živi laboratorij za kamuflažu, mimikriju i zasjedu. Ali nisu svi lovci ovdje gmazovi. Dok se krećemo u srce otoka, pronalazimo predatore neba i kulturu koja definira ovu zemlju. Napuštamo divlje obale i krećemo u unutrašnjost, gore u središnje gorje. Ovo je kralježnica Madagaskara, mjesto valovitih brežuljaka, vulkanskih kratera i krajolika koji otoku daje nadimak, veliki crveni otok. Prva stvar koju primijetite je tavi ili posjeci i spali poljoprivreda. To je razorna praksa koja je uništila preko 90% madagaskarskih izvornih šuma, kriza uzrokovana siromaštvom i potrebom za ugljenom i poljoprivrednim zemljištem. Crvena zemlja krvari u rijeke i izlazi u more. Ali ono što je čovjek izrezbario iz ovog krajolika je na svoj način lijepo. Gorje je prekriveno sjajnim zelenim mozaikom terasastih rižinih polja, koja se penju na brežuljke poput divovskih smaragdnih stubišta. Riža je osnovna namirnica malgaškog života. Jedu je više po glavi stanovnika nego bilo koji drugi narod na zemlji. A u samom srcu svega je glavni grad, Antananarivo ili Tana. Tana je kaotičan, šaren, vibrantan nered od grada. Izgrađen je na nizu strmih brežuljaka s pastelno obojenim francuskim kolonijalnim kućama koje se ruše niz padine, sve usredotočeno oko rove, kraljičine palače, koja sjedi na najvišem brežuljku. Tržnice, poput Analakelija, su senzorno preopterećenje. Gužva ljudi, miris začina, vanilije i dizelskih para sa štandovima koji prodaju sve, od rabljene odjeće do svježe zaklanog zebua, grbavog goveda koje je višenamjenska životinja otoka. Ono što mnogi previđaju jest da su sami malgaški ljudi evolucijska zagonetka. Prvi ljudi koji su naselili ovaj otok nisu došli iz Afrike, udaljene samo 300 milja. Došli su s Bornea preko 4000 milja preko Indijskog oceana, u sićušnim kanuima s plovkom, negdje oko 500 poslije Krista. Malgaški jezik, prehrana bazirana na riži, terasasta poljoprivreda, sve je to jugoistočna Azija. Kasnije su stigli afrički i arapski trgovci, stapajući se u 18 različitih etničkih grupa koje postoje danas. Ovo stapanje kultura stvorilo je jedinstven skup vjerovanja, sve usredotočeno na jednu stvar. Pretke. Na Madagaskaru mrtvi nisu otišli. Oni su samo u drugom stanju i oni su najmoćnija sila u svakodnevnom životu. Životom upravljaju tisuće fadija ili tabua koji se razlikuju od sela do sela. Možda je fadi pokazivati na grobnicu, fadi jesti svinjetinu ili fadi raditi u utorak. Najpoznatiji izraz ovog vjerovanja je famadihana ili okretanje kostiju. To je radosni festival gdje obitelji ekshumiraju tijela svojih predaka svakih nekoliko godina. Ponovno zamataju tijela u svježe svilene pokrove, zatim plešu, pjevaju i goste se s precima, noseći ih po selu, govoreći im lokalne tračeve, prije nego što ih vrate u grobnicu s darovima novca i ruma. Outsideru
to bi se moglo činiti čudnim, ali za malgaše to je duboki čin ljubavi i poštovanja. Ovaj bogati kulturni krajolik također je dom svojim jedinstvenim lovcima. Močvare i rijeke Gorja su lovišta za madagaskarskog morskog orla. Ovo je jedna od najrjeđih ptica grabljivica na svijetu, s preostalih samo oko 250 parova. To je veličanstvena ptica koja klizi po vodi, grabeći ribu svojim masivnim pandžama. Kaže se da njen krik, koji odjekuje preko vode, zvuči poput jecajućeg čovjeka, zaslužujući joj mjesto dubokog poštovanja u lokalnoj predaji. Šume skrivaju još specijaliziranije lovce. Vange su obitelj ptica, koje su madagaskarski odgovor na Darwinove zebe. Sve su evoluirale iz jednog zajedničkog pretka, ali su se prilagodile divlje različitim oblicima. Kacigasta vanga ima masivan, svjetloplavi, kacigasti kljun za drobljenje velikih insekata. Srpokljuna vanga ima dugačak, zakrivljeni kljun, poput scimitara, za sondiranje duboko u koru drveća za ličinke. A na šumskom podu opet imate tenrece. Veliki ježoliki tenrek izgleda baš poput europskog ježa, ali nije u srodstvu. To je slučaj konvergentne evolucije, gdje se dvije nepovezane životinje razvijaju u iste značajke kako bi riješile isti problem. Njuškaju kroz tlo, usisavajući mrave i termiče. Ali da biste istinski doživjeli rajsku stranu Madagaskara, morate napustiti gorje i krenuti prema oceanu. Ako je srce Madagaskara crveno, njegovi rubovi su briljantno tirkizni. Otok je obrubljen s preko 3000 milja obale, a njegovi otoci uz obalu su materijal tropskih snova. Najpoznatiji od njih je Nosy Be, veliki otok, uz sjeverozapadnu obalu. Ovo je madagaskarska turistička žarišna točka, i to s dobrim razlogom. To je vulkanski otok, bujan i zelen i miriše doslovno poput parfema. Zrak je gust sa slatkim, teškim mirisom ilang-ilanga, cvijeta koji se ovdje uzgaja i izvozi u Francusku da bude baza za vrhunske parfeme poput Chanel broj 5. Možete boraviti u luksuznim odmaralištima ili malim bungalovima na plaži. Hrana je ovdje mješavina malgaških, francuskih i kreolskih okusa, svježi zeb u odresci, riba na žaru s kokosovom rižom i lokalno jelo zvano romazava, goveđa juha, i varivo od lisnatog zelenila koje ima zujanje, senzacije od anamalahog cvijeta. Ali prava privlačnost je ono što je pod vodom. Grebeni su ovdje netaknuti. Ovo je jedno od najboljih mjesta na svijetu za plivanje s kitopsinama. Ovi nježni divovi, najveće ribe u moru, okupljaju se ovdje od listopada do prosinca. Ronjenje s njima je, blago rečeno, iskustvo koje mijenja život. Kratka vožnja brodom je Nosy Tanikeli, mali morski rezervat. Ronjenje s maskom i disalicom ovdje je kao plivanje u akvariju. Okruženi ste oblacima tropskih riba, morskih kornjača i živahnih korala. Ali istočna obala drži drugačiju vrstu oceanske magije. Ile Sainte-Marie ili otok Svete Marije je dugačak, tanak, lijep otok. Također je poznat po dvije stvari, piratima i kitovima. U 17. i 18. stoljeću ovaj otok je bio ozloglašeno piratsko uporište. Legende poput kapetana Kida i Thomasa Tewa koristile su njegove sigurne uvale za skrivanje i spremanje svog blaga. Možete čak posjetiti jedino poznato piratsko groblje na svijetu, gdje su nadgrobni spomenici urezani lubanjama i prekriženim kostima. Ali od srpnja do rujna otok je domaćin jedne od najvećih migracija na zemlji. Tisuće grbavih kitova putuju sve od Antarktika, 8000 km, do ovih toplih, zaštićenih voda. Zašto? Da bi rodili i da bi se parili. Predstava koju priređuju je spektakularna. Vidite majke kako uče svoje novorođene telce da iskaču iz vode i masivne mužjake, teške 40 tona, kako se lansiraju potpuno iz vode u dramatičnim natjecateljskim prikazima. To je kolosalni lov na naklonost. Čak i na plažama juga, divlji svijet je jedinstven. Ovo je dom veličanstvene zrakaste kornjače. Njihove ljuske su urezane nevjerojatnim zvijezdastim uzorkom, čineći ih jednom od najljepših kornjača na svijetu. Mogu živjeti preko 150 godina, drevni pješaci koji pasu na sukulentima, tihi svjedoci ove čudne zemlje. Madagaskar je otok, ali ima braću i sestre. Samo na sjeverozapadu leži mali vulkanski arhipelag koji je jednako čudan i još nestabilniji. Plutajući između Madagaskara i Afrike su Komorski otoci. To su Madagaskarove vatrene male sestre. Oni su geološki mladi, iskovani vulkanima, koji su još uvijek vrlo aktivni. Glavnim otokom Grande Comore dominira planina Kartala. Ovo je jedan od najvećih i najaktivnijih štitastih vulkana na svijetu
Njegova kaldera, 3 puta 4 km usta, eruptira svakih nekoliko desetljeća, bljujući lavu i crni pijesak dolje do obale. To je zemlja u stalnom stanju stvaranja i uništenja. Kultura je ovdje također drugačija. To je svijet pod utjecajem Svahilija i Arapa, poznat kao parfimirani otoci, zbog svoje proizvodnje ilang-ilanga, vanilije i klinčića. A divlji svijet, iako manje raznolik od madagaskarskog, ima svoje wow faktore. Komori su dom Livingstoneove voćne šišmiša, jednog od najvećih šišmiša na svijetu. S rasponom krila od gotovo 5 stopa, masivni su. Lovi smokve u sumrak, zamagljujući mjesec dok lete u ogromnim, lepršavim gnijezdima. Ali vode Komora držale su jednu od najvećih znanstvenih tajni 20. stoljeća. Godine 1938 lokalni ribar je ulovio ribu, za koju su znanstvenici mislili da je izumrla 65 milijuna godina. Mislili su da je nestala s dinosaurusima. Bio je to koelakant. Ovaj živi fosil je velika, uljasta, čudna riba s režnjevitim perajama koje izgledaju kao primitivne noge. Predstavlja ključni evolucijski korak, snimku vremena kada su ribe tek počele puzati iz vode. Iskrivale su se ovdje, u dubokim vulkanskim špiljama uz Komore, cijelo vrijeme. Bilo je to otkriće koje je blagorečeno prepisalo udžbenike. Dokazuje da je cijela ova regija, Madagaskar i njegovi braća i sestre, zemlja preživjelih, mjesto gdje su drevni i bizarni dobili priliku živjeti dalje, skriveni od ostatka svijeta. Putovali smo preko otoka koji ne bi trebao postojati. Zemlja gdje je 88 milijuna godina izolacije stvorilo biološko čudo. Vidjeli smo kamene šume cingija i divovske baobabe. Čuli smo kitovu pjesmu Indrija i gledali balistički jezik kameleona. Upoznali smo ljude koji su doplovili iz Indonezije i koji plešu sa svojim precima. Ovo je najčudniji otok na svijetu. Mjesto gdje je evolucija, u svojoj beskrajnoj kreativnosti, proizvela pjevajuće primate, cijanid otporne specijaliste, listolike gekone i predatore koji izgledaju poput mitske zvijeri. Ali ono što vam nitko ne želi reći jest da ova arka to ne. Izolacija koja je štitila Madagaskar tako dugo sada je njegova najveća slabost. Tavi, posjeci i spali poljoprivreda, proždire šume zastrašujućom brzinom. 90% lemura, najpoznatijih stanovnika otoka, sada je kritično ugroženo. Zrakaste kornjače se krivolove zbog svojih lijepih ljusaka. Ono što je trebalo 88 milijuna godina da se izgradi, čovječanstvo je dovelo do ruba kolapsa u samo 2000. Budućnost Madagaskara leži u rukama njegovih ljudi i u izborima koje mi kao putnici činimo. Leži u podržavanju nacionalnih parkova, u unajmljivanju lokalnih vodiča i u poštivanju fadija i kulture koja je tako duboko vezana za ovu zemlju. Madagaskar je biološko blago. To je dragocjen, živi muzej onoga što naš planet može stvoriti kada je ostavljen na miru. To je upozorenje i to je čudo. I nestaje. Zaboravite sve što mislite da znate o Madagaskaru. Ozbiljno. Ako vaš odmah ide na crtane lemure i prostrane, prazne ravnice, vidite samo 1% priče. Pravi Madagaskar je mjesto koje ne bi trebalo postojati. To je svijet za sebe, laboratorij evolucije tako čudan, tako raznolik i tako pun kontradikcija, nazvan je 8. kontinent. Ovo je otok koji se odvojio od Afrike prije 160 milijuna godina, a zatim od Indije prije 88 milijuna godina. Od tada pluta u izolaciji, stvarajući biološku i kulturnu juhu koja se ne nalazi nigdje drugdje na zemlji. Ovo je zemlja gdje možete pronaći francuske kolonijalne palače izgrađene na svetim brežuljcima koji su nekada zahtijevali žrtvu. Mjesto gdje su pirati iz 18. stoljeća pokopani s lubanjom i prekriženim kostima, samo kratka vožnja brodom od ultra-ekskluzivnih odmarališta koja koštaju $20.000 po noći. Zemlja gdje je nacionalno jelo varivo od zelenila i mesa, koje čini da vam usta trnu, a ulična hrana je misteriozna torta od kikirikija i banana kuhana na pari unutar lista. Desetljećima je ovaj masivni otok, veći od Francuske, veći od Kalifornije, čuvao svoje tajne. To je zemlja nemogućih kontrasta, nemogući luksuz, nemoguća povijest, nemogući okusi. Danas skidamo slojeve. Ne gledamo samo divlji svijet, gledamo ukleta mjesta, palače, tajne restorane
i zaboravljene tvrđave. Zaranjamo duboko u 20 mjesta i 10 okusa koji čine Madagaskar jednom od najenigmatičnijih, najizazovnijih i najneverovatnijih destinacija na planetu. Ovo je skriveni Madagaskar, a ono što ćete vidjeti promijenit će sve. Vaše putovanje u enigmu Madagaskara počinje u njegovom glavnom gradu, Antananarivu. Većina putnika ga jednostavno zove Tana, a s neba izgleda kao kaotični val čovječanstva, rašireni grad terasastih brda, živahnih tržnica i zakrčenog prometa. Lako ga je odbaciti, lako ga je koristiti samo kao usputnu stanicu. Ali to bi bila masivna greška, jer skriveni unutar ovog grada, od gotovo 2 milijuna ljudi, su ključevi za razumijevanje cijelog otoka. Ovo je sjedište drevnih kraljeva, ožiljno tkivo kolonijalne vlasti i rodno mjesto novog, modernog Madagaskara. Vaš bazni kamp u ovom užurbanom gradu, trebate oazu, trebate Radisson Blu Hotel, Antananarivo Waterfront. Ovo nije samo hotel, to je tvrđava modernog komfora. Nalazi se na rubu jezera, blistava struktura stakla i čelika koja se čini da pluta iznad kaosa. Unutra sve su to panoramski pogledi, spa sadržaji i sobe koje savršeno spajaju međunarodni luksuz s malgaškom umjetnošću. Vi ste u glavnom gradu, ali ste zaštićeni od njega. To je savršeno mjesto za aklimatizaciju, za izgradnju vaše energije, jer će vam trebati. Ova urbana oaza je vaš prolaz, vaš moderan prvi korak u gorje. Odavde savršeno ste pozicionirani za istraživanje zagonetki Tane. A prva zagonetka je smještena visoko iznad grada, duh koji pazi na sve. Govorimo o rovi Antananariva. Ovo je bivši kompleks kraljevske palače. Stoljećima je ovo bio apsolutni centar moći za kraljevstvo Merina, koje je na kraju vladalo gotovo cijelim otokom. Stojite ovdje i stojite na istom tlu kao kraljevi i kraljice koji su vladali od 1600-tih. Strukture su prostrane, mješavina tradicionalne drvene malgaške arhitekture i kasnijih, kamenom obloženih europskih dizajna koje su dodali misionari. Ali rova je također simbol tragedije. Godine 1995. neposredno prije nego što je trebala biti proglašena UNESCO svjetskom baštinom, razorni požar poharao je kompleks. Bilo je to podmetanje požara. Politički čin koji je istrgnuo srce nacije. Godinama je rova bila samo izgorjela ljuska kostur na brdu. Danas se mukotrpno rekonstruira. Posjetiti je nije samo lekcija povijesti. To je čin kulturne otpornosti. Možete prošetati kroz rekonstruirane drvene palače, vidjeti grobnice monarha i gledati cijeli grad. Panoramski pogled oduzima dah, ali osjećaj moćan je. To je priča o moći, uništenju i ponovnom rođenju, sve na jednom brdu. Ali rova nije bila jedino sjedište moći. Samo kratka šetnja, pronaći ćete drugu palaču, onu koja priča priču o političkoj drami. Ovo je palača Andafija Varatra. Ova upečatljiva ružičasto-barokna zgrada dovršena je 1872. Nije bila za kralja ili kraljicu. Bilo je to prebivalište predsjednika vlade Rainila Jarivonija. I ovdje priča postaje luda. Ovaj predsjednik vlade bio je jedan od najmoćnijih ljudi u malgaškoj povijesti. Zašto? Jer se oženio posljednje 3 kraljice Madagaskara, jednu za drugom, u strateškim političkim potezima. U biti je vladao kraljevstvom kroz njih. Ova palača, sa svoja 4 impozantna ugaona tornja, bila je njegov centar moći. Nakon što su Francuzi kolonizirali otok, postala je vojna kasarna, zatim sudnica. Danas je to muzej i hvala Bogu na tome. Kad je rova izgorjela, mnogi njeni najdragocjeniji artefakti, kraljevski portreti, haljine, darovi, pa čak i kraljevska kruna, spašeni su i doneseni ovamo. Stoga danas, da biste vidjeli pravo blago malgaške monarhije, morate posjetiti palaču predsjednika vlade. To je priča o spletkama, kolonijalnoj drami i spašenoj povijesti, sve unutar jednog 19. stoljetnog remek dijela. Ovaj grad je slojevita torta povijesti i nije sva kraljevska. Da biste vidjeli francuski kolonijalni utjecaj, samo trebate pogledati željeznički kolodvor, Gare de Soarano. Ovo nije vaš prosječni željeznički kolodvor. Izgrađen u ranim 1900-tim, ovo je zapanjujući komad francuske arhitekture, zajedno s velikim sat kulom i detaljima od kovanog željeza, spušten ravno u središte Indijskog oceana. Dizajnirao ga je isti arhitekt koji je radio na Musée d'Orsay u Parizu. Ali pogledajte bliže. Fasada je ukrašena malgaškim motivima,
To je savršen spoj, fuzija. To nije samo kopija francuske, to je malgaško. Danas je to još uvijek funkcionalna, iako ograničena stanica. Ovdje se možete ukrcati na slikoviti vlak za putovanje u istočne prašume. Ali sama zgrada je ponovno rođena. Glavna dvorana sada je šik trgovački centar i bistro. To je transportna relikvija, vintage središte, koje je postalo prolaz do zaboravljenih putovanja. To je mjesto gdje možete pijuckati espresso u pariškom stilu dvorani prije nego što uhvatite vlak kroz džunglu. To je čista tana. Ali istraživanje ovog grada brda je iscrpljujuće. Ogladnjet ćete. A tana skriva neke od najsofisticiranijih kulinarskih tajni u cijeloj Africi. Zaboravite što mislite da znate o afričkoj hrani. Zapamtite, madagaskarski korijeni su jednako azijski koliko i afrički, s teškom dozom francuske tehnike. Vaša prva stanica mora biti restoran La Varang. Ovo je, bez sumnje, jedan od najboljih restorana na cijelom kontinentu. Smješten u prekrasnoj kolonijalnoj eri vili, hodanje ovdje je kao da se vraćate u vrijeme. Dekor je sav tamno drvo, antikviteti i stare karte. A hrana? To je kulinska zagonetka. Kuhar uzima tradicionalne malgaške sastojke, stvari koje rastu na ovom otoku tisućama godina, i primjenjuje pedantnu francusku gurmansku tehniku. Govorimo o zebu odresku, lokalnom grbavom govedu, tako nježnom da se reže kao maslac. Govorimo o riječnim kozicama, patki i dezertima, prožetim najpoznatijim izvozom od svih, madagaskarskom vanilijom. Ovo nije samo obrok. To je nagrađivano svjetsko iskustvo. To je gurmanska elegancija s lokalnom malgaškom dušom. Ali Tanaova scena fine blagovaonice nije čudo jednog hita. Ako je La Varang etablirani kralj, restoran Marais je hrabar pionir. Ovo je bio madagaskarski prvi pravi gurmanski restoran. Prvi koji je stvarno pomaknuo granice i rekao, naša lokalna kuhinja može konkurirati na svjetskoj sceni. Atmosfera je ovdje intimna, ekskluzivna. Nude jelovnike za kušanje više jela koji se mijenjaju sa godišnjim dobima. Kuhar nabavlja sastojke sa cijelog otoka, stvarajući jela koja su jednako lijepa koliko i ukusna. Poznati su po svojim parovima vina, predstavljajući iznenađujuće dobra lokalna malgaška vina. Jesti u Maraisu je stvar ponosa. To je kulturna fuzija, izjava da su madagaskarski okusi spremni za globalnu svjetlost. Glavni grad Tana nije mjesto za preskakanje. To je kucajuće srce otoka, grad kraljevskih duhova, kolonijalnih jeka i svjetske klase okusa. I to je tek početak. Ne možete razumjeti Madagaskar bez razumijevanja njegove hrane. Ona priča priču o naseljavanju otoka. Prvi ljudi ovdje nisu bili iz Afrike, bili su Austronezijci. Prešli su cijeli Indijski ocean u kanuima s plovkom iz Bornea. Razmislite o tome. Donijeli su sa sobom rižu, kokos i banane. Zatim bantu govoreći narodi stigli su s kopnene Afrike, donoseći zebu, grah i različito zelje. Zatim su došli arapski trgovci sa začinima, indijski trgovci s karijima i konačno Francuzi sa svojim kruhom, svojim pecivima i svojim složenim tehnikama. Sve te kulture darile su se u malgaškoj kuhinji, a rezultat kuhinja koja je apsolutno jedinstvena. I sve se vrti oko jedne stvari. Vari izgovara var. Riža. Riža nije prilog na Madagaskaru. To je glavni događaj. Sve ostalo je samo loka, popratna stvar. Jedu rižu za doručak, ručak i večeru. Zapravo, malgaški ljudi imaju jednu od najvećih potrošnji riže po glavi stanovnika na zemlji. Ali što jedu s njom? Tu se događa magija. Počnimo s nacionalnim jelom. Onim koje ćete pronaći svugdje, od najskromnije cestovne kolibe do najelegantnijeg restorana. Zove se romazava. U svojoj srži to je jednostavno varivo. To je zebu meso ili ponekad piletina ili svinjetina dinstana s rajčicama, lukom i džumbirom. Ali ima tajni sastojak. Cvijet zvan bredes mafana ili anamalaho. Ovaj cvijet, kad se skuha, oslobađa prirodni spoj koji stvara nježan, trnci, igle senzaciju u ustima. Nije začinjeno poput čilija. To je električno zujanje. To čini da vam usta zavode i poboljšava sve ostale okuse. Jesti romazavu je cjelokupno tjelesno iskustvo. Jušno je, aromatično i poslužuje se preko planine riže. To je duša Madagaskara u zdjeli. Zatim morate probati ravitoto. Ovo jelo izgleda intenzivno. To je duboka tamno-zelena pasta i nije za slabog srca. Napravljeno je od lišća kasave, iste biljke koja nam daje tapioku,
a koja se stuče u mulh. Ovaj kaša od lišća kasave se zatim polako kuha satima, tradicionalno sa svinjskom ili zebu mašću, iako se kokosovo mlijeko često koristi u obalnim područjima. Dodaje se češnjak, a sve se kuha dok ne postane bogato, zemljano i nevjerojatno izdašno. Ima blago gorak, zeleni okus, koji je savršeno uravnotežen bogatstvom masti ili kokosa. Posluženo s rižom, to je ultimativna malgaška utješna hrana. Za doručak pronaći ćete vari aminanana. Ovo je jutarnje gorivo za gorje. To je rižina kaša, ali je slana, a ne slatka. Riža se kuha s dodatnom vodom dok ne postane jušasta. I pomiješana je s sjeckanim zelenilom i ponekad malim komadićima mesa ili kobasice. Toplo je, utješno i daje vam energiju koja vam je potrebna za rješavanje dana. Ako želite čisti, nepatvoreni zebu, tražite henom biritra. Ovo je malgaški odgovor na vučenu svinjetinu ili goveđi prsa. To je zebu govedina, polako dinstana u vlastitim sokovima, sa samo malo luka i možda malo džumbira. Kuha se satima i satima dok ne postane nježna za raspadanje, a umak je dubok, taman, koncentriran govedski okus. Jednostavno je, savršeno je i to je svjedočanstvo kvalitete lokalnog mesa. Ali što je s uličnom hranom? Brzi zalogaji, morate pronaći mofo sakai. To je malgaški vatreni kruh. To su mali, slani, prženi krušni uštipci, ali su pomiješani sa sjeckanim zelenilom, čilijem i drugim začinima. Hrskavi su izvana, pahuljasti iznutra i imaju moćan, začinjen udarac. Kupujete ih vruće, omotane u komad papira, od uličnog prodavača. Oni su savršeni, vatreni, snack u pokretu. Zatim tu je indijski utjecaj. Vidjet ćete ga u jelima poput kabaro au curry. Kabaro su lima grah, a ovo jelo je bogat, vegetarijanski kari, gust sa začinima i ponekad kokosovim mlijekom. Omiljeno je u mnogim regijama i jasan naklon indijskim trgovcima koji su se naselili na obali otoka. Da biste rašladili stvari, pronaći ćete lasari avokat. To je salata, ali je malgaška salata. Ohlađeni, nasjeckani avokado, pomiješan s rajčicama, lukom i jednostavnim, oštrim vinegretom. Poslužuje se kao predjelo ili prilog za rezanje kroz bogatstvo variva. Osvježavajuće je, tropsko i dokaz da su ponekad najjednostavnije stvari najbolje. Na obali se hrana mijenja, zebu se povlači, a morska hrana zauzima središnje mjesto. Klasik je akoho sivoanio, piletina u kokosovom mlijeku. Ovo je blago, kremasto i mirisno jelo, gdje se piletina dinsta u kokosovom mlijeku s džumbirom i kurkumom. To je okus otoka, okus koji povezuje Madagaskar sa jugoistočnom Azijom i Svahili obalom. A za desert, ulice i tržnice su vas pokrile. Potražite bombon koko. Ovo je klasična ulična bombona. To je jednostavno naribani svježi kokos, kuhan sa šećerom dok se ne karamelizira i ne zalijepi zajedno. Žvakavo je, intenzivno slatko i prepuno kokosovog okusa. Ali najjedinstveniji dezert je koba. Ovo je prava malgaška misterija. Vidjet ćete ga na tržnicama, prodaje se kao dugačak, debeo cilindar umotan u bananino lišće. Nemate pojma što je unutra. Kada kupite krišku, režu je koncem. Unutra vidite gustu, ljepljivu tortu. Napravljena je od paste mljevenog kikirikija i banana, pomiješana s rižinim brašnom, a zatim zaslađena. Ova pasta je umotana u bananino lišće i zatim kuhana na pari ili kuhana satima, ponekad čak i danima. Rezultat je gusta, prenosiva, blago slatka i duboko orašasta energetska pločica. Razlikuje se od bilo koje druge torte koju ste ikada imali. To je drevna hrana, putnička hrana i pravi okus snalažljivosti otoka. Madagaskarska povijest nije jednostavna linija narativ. To je zamršena mreža moćnih kraljevstava, brutalnih pirata, kolonijalnih osvajača i duhovnih sila koje još uvijek drže moć danas. Da biste pronašli ovu povijest, morate napustiti glavni grad i odvažiti se u gorje i duž zaboravljenih obala. Naša prva stanica je mjesto tako sveto, tako važno, da je proglašeno UNESCO svjetskom baštinom. Ovo je kraljevsko brdo Ambohimanga. Smješteno tik izvan Tane, ovo je duhovno srce kraljevstva Merina. To je tvrđava, palača i sveti grad, sve u jednom. 500 godina ovo je bila kolijevka dinastije. Mjesto je okruženo masivnim zidom, izgrađenim u 15. stoljeću. Ali ovaj zid nije samo kamen. Izgrađen je s žbukom napravljenom od bjelanjaka, milijuna njih, kako bi mu dala snagu.
Prolazite kroz jedna od 7 svetih vrata, masivna kameno-disk vrata, koja su deseci muškaraca kotrljali otvorena i zatvorena. Unutra pronalazite originalne jednostavne drvene palače, rove ranih kraljeva. Oni su skromni, tamni i ispunjeni opipljivim osjećajem povijesti. Možete vidjeti kraljevske grobnice, svete zdjele koje se koriste za kraljevske kupke i žrtvene zebu kamenje. Ovo mjesto smatrano je tako svetim da su desetljećima francuske kolonijalne vlasti zabranile bilo kome da ga posjeti, strahujući da će potaknuti pobunu. To je simbol nekolonizirane malgaške baštine, duhovna tvrđava koja još uvijek zapovijeda poštovanjem. Kada stojite ovdje, niste samo turist. Vi ste gost u domu predaka kraljeva, ali kraljevi Madagaskara nisu bili jedina moć na otoku. 100 godina Madagaskar je bio epicentar piratskog svijeta. Krećemo prema obali. Na otok zvan Nossi Boraha, poznatiji po svom francuskom imenu Ile Sainte-Marie. Krajem 17. i početkom 18. stoljeća ovaj otok je bio piratska utopija. Ozloglašene figure poput kapetana Kida, Thomasa Tewa, Henrya Everya i Oliviera Levasseur, poznatog kao Jastreb, svi su koristili ovaj otok kao bazu. Bio je savršeno smješten na trgovačkim putevima, imao je svježu vodu i bio je daleko od dosega kraljevske mornarice. Plovili bi odavde da pljačkaju bogate brodove koji dolaze iz Indije. Živjeli su ovdje, trgovali ovdje i umrli su ovdje. Na kopnu, preko malog zaljeva, pronaći ćete piratsko groblje na Nossi Boraha. Ovo nije tematski park. Ovo je pravo 18-stoljetno groblje, smješteno na travnatom brdu s pogledom na vodu. Morate prošetati kroz mangrove, a onda odjednom tamo ste. Grobnice su drevne, prekrivene mahovinom i tropskim raslinjem, a na njima rezbareni crteži, blijedi, ali nepogrešivi, lubanja i prekrižene kosti. Slavno se kaže da jedna grobnica pripada Thomasu Tewu. Ovo su posljednja počivališta nekih od najstrašnijih ljudi na zemlji. Stojeći ovdje, s toplim indijskim oceanskim povjetarcem koji puše, ne možete se ne zapitati koje su legende istinite, koje su tajne pokopane s njima. Jesu li priče o golemim, zakopanim blagima na ovom samom otoku samo priče, ili je tu nešto više? To je wow trenutak. Gusarska zagonetka koja je 100% stvarna. Povijest ovog otoka je bitka utjecaja. Gusari, kraljevi, ja, naravno, Europljani. Na krajnjem sjeveru Madagaskara, u gradu Anciranana, zvanom i Diego Suarez, pronaći ćete upečatljiv simbol tog francuskog kolonijalnog utjecaja. Ovo je katedrala Naše Gospe od La Salette. Izgrađena u 19. stoljeću, ova katolička katedrala arhitektonsko je čudo. Ima 2 masivna, impozantna tornja i prekrasne vitraje. To je dijelić gotikom nadahnute Francuske, smješten na brdu s pogledom na jednu od najvećih prirodnih luka na svijetu. To je duhovna znamenitost, svjetionik vjere koji odražava složenu, višeslojnu povijest sjevera. To je fuzija svjetova koja se uzdiže visoko prema tropskom nebu. Ali povijest Madagaskara seže još dalje, od kraljeva, gusara ili Francuza. Davno prije bilo koga od njih, ovaj je otok bio ključno stajalište na indijskim oceanskim trgovačkim rutama. Da biste vidjeli dokaz, morate putovati na duboki jug, na mjesto koje rijetki vide. Ovdje, s pogledom na more, pronaći ćete ruševine utvrde Manda. Ovo nije Merina utvrda. Ovo nije Francuska. Ovo je Swahili utvrda iz 16. stoljeća. Ovo uporište s kamenim zidovima izgradio je narod Antandroy kako bi obranio svoju trgovinu sa Swahili obalom, s Arabijom, s cijelim Indijskim oceanom. Ruševine su gole, vjetrovite i moćne. Kameni zidovi, od kojih neki još stoje, govore o vremenu kada je ova zaboravljena tvrđava bila užurbano strateško središte. To je kritičan dio slagalice. Dokazuje da Madagaskar nikada nije bio uistinu izoliran. Uvijek je bio raskrižje, zemlja kraljeva, utočište za gusare, nagrada za kolonizatore i partner u drevnom svijetu trgovine. Ako je povijest Madagaskara gruba i slojevita, njegov moderni luksuz nalazi se u potpuno drugom svemiru. U udaljenim sjevernim arhipelazima i na privatnim poluotocima pojavila se nova vrsta destinacije. Ovo nisu samo hoteli, to su fantazije. To su nemogući bjegovi koji spajaju ekstremni luksuz s netaknutom sirovom divljinom. I to su neka od najekskluzivnijih i najskupljih mjesta na zemlji. Počnimo s vrhom. Legenda. Govorimo o Miavana by Time plus Tide. Do ovog mjesta ne možete doći automobilom, ne možete doći brodom.
Vaše putovanje do Mijavana počinje helikopterom koji vas odvozi na udaljeni otok Nosi Ankao. Ovo nije odmaralište. To je kolekcija od 14 privatnih vila, koje su više poput modernističkih palača. Svaka ima privatni bazen, osobnog butlera i izravan pristup plaži od pijeska bijelog poput šećera u prahu. Dizajn je čistih linija, stakla od poda do stropa i prirodnih materijala. Ali pravi luksuz nije samo vila, to je pristup. Odavde možete uzeti taj helikopter da pratite ugrožene lemure s krunom u privatnom rezervatu. Možete roniti u grebenima koje gotovo nitko nikada nije vidio. Možete ići u ribolov na pučini za goleme trevali ribe ili jednostavno imati privatni piknik na pustoj pješčanoj sprudi. Ovo je osamljeni luksuz u žarištu bioraznolikosti. To je James Bondova jazbina nemoguće ljepote i privatnosti. Redefinira što odmor na plaži može biti. Ako je Mijavana moderna tvrđava luksuza, onda je Konstanc Carabanjina raj bosonogih. Ovo je još jedan privatni otok. Ovaj put uz obalu Nosi B. Carabanjina znači otok lijepog pijeska. I to nije pretjerivanje. Odmaralište je eko-luksuz. Vile su prekrasni bungalovi sa slamnatim krovom, ugnježđeni u vegetaciju, svaki sa svojom privatnom plažom. Filozofija ovdje? Bez cipela, bez vijesti. Ovo je ultimativni digitalni detoks. Potpuno ste izolirani. Provodite dane roneći na dah u netaknutom kućnom grebenu, hodajući netaknutim plažama i jedući nevjerojatnu svježu morsku hranu. To je all-inclusive užitak, ali djeluje prirodno. To je nemoguće spajanje potpune izolacije i udobnosti bez napora. To je mjesto za isključivanje iz svijeta i izravno uključivanje u prirodu. Dalje na jugu, na kopnu, pronalazite drugačiju vrstu nemogućeg. Ovo je Anjayavili Lodge. Ovo je posjed Riles i Chate, što vam govori sve što trebate znati o kvaliteti hrane i usluge. Nalazi se na privatnom poluotoku, dostupnom samo zrakom. Slijećete na privatnu zračnu stazu i odmah ste u privatnom prirodnom rezervatu od 1000 jutara. Bungalovi na plaži su prekrasni, izgrađeni od palisandra. Ali wow faktor ovdje je divlji svijet. Ne morate ga tražiti, on dolazi k vama. Kokerelovi sifake lemuri sa svojim jarko bijelim krznom plešu kroz drveće tik do lođa. Smeđi lemuri će vam se pridružiti s pristojne udaljenosti u oazi, vrtu u koji dolaze igrati se. Možete ići u vođene šetnje prirodom, pronaći skrivene špilje, a na kraju dana imati privatnu večeru postavljenu na plaži, promatrajući kako zalazak sunca boji divovska stabla baobaba u siluetu. To je istinsko uranjanje u divlji svijet, ali s 5 zvjezdica. Ali luksuz na Madagaskaru nije samo izolacija. Radi se i o iscjeljivanju. Na popularnom otoku Nosi B pronaći ćete Ravintsara Wellness Hotel. Ovo je holističko utočište. Ne radi se o helikopterima, radi se o iscjeljivanju. Odmaralište je smješteno u prostranom botaničkom vrtu od 12 jutara, ispunjenom tropskim cvijećem i mirisom ilang-ilanga. Fokus je ovdje na spa centru. Koriste lokalna eterična ulja, vaniliju, ilang-ilang, ravintsara u svim svojim tretmanima. Postoje paviljoni za jogu s pogledom na ocean, vrtovi za meditaciju i restoran fokusiran na zdravu, organsku, sporu hranu. Ovo je mjesto za dolazak nakon dugog pješačenja, mjesto za opuštanje. To je podsjetnik da madagaskarska divlja raznolikost također uključuje duboku, iscijeljujuću energiju. Također na Nosi B, za one koji traže romantičnu osamu, tu je Mangasoa Lodge. Ovo je butik lodge, a ne prostrano odmaralište. Ima samo šačicu ekološki prihvatljivih bungalova izgrađenih s tradicionalnim materijalima i poštujući krajolik. Infinity bazen kao da se topi izravno u očan. Ključ ovdje je održivi dizajn i susreti s morem. Ovaj lodge na zapadnoj obali savršena je baza za promatranje kitova u sezoni. Grbavi kitovi dolaze ovamo da se kote. Možete vidjeti i kitopsine, nježne divove oceana. Mangasoa je o dokazivanju da luksuz može biti malih razmjera, održiv i duboko povezan s morem. Konačno postoji bijeg za osobu koja želi pravu divljinu, ali ne želi spavati na zemlji. Ovo je Aden Lodge. Smješten na sjeveru Madagaskara, na udaljenoj plaži, ovo je glamping podignut na potpuno novu razinu. Ovo su ekoluksuzni šatori, ali šator je pogrešna riječ. Ovo su platnene palače s krevetima s baldahinom, dizajnerskim kupaonicama i privatnim palubama, sve postavljeno tik na pijesku. Cijeli lodge ima mali utjecaj. Radi na solarnu energiju. Sva hrana nabavlja se od lokalnih ribara i farmera.
Nema klima uređaja, samo morski povjetarac. Ovo je najviše izvan mreže što možete dobiti, a da i dalje uživate u apsolutnoj udobnosti. To je mjesto koje usklađuje sirovo, netaknuto prirodno okruženje s dubokim ekološkim etosom. To je budućnost putovanja. Ta mjesta su više od hotela. Oni su same destinacije. Oni su nemoguća strana Madagaskara, gdje se najdivljija priroda na zemlji susreće s razinom luksuza koja je jednostavno izvan vjerovanja. High-end lodževi su zapanjujući. Glavni grad je žurba, ali duša Madagaskara često se nalazi na mjestima između. U manjim gradovima, na seoskim cestama i u obiteljskim restoranima koji služe prave, nepretenciozne okuse otoka. Ovdje pronalazite drugu stranu malagaškog gostoprimstva. Madagaskar, 8. kontinent. Zemlja koja pluta u Indijskom oceanu, neobuzdana pravilima svijeta koji poznajemo. To je mjesto crtanih baobaba, sablasnih lemura, drevnih nazubljenih kamenih šuma. Dolazimo ovamo tražeći izgubljeno i nemoguće. Dolazimo ovamo zbog povijesti, zbog avanture, zbog same nevjerojatne nestvarnosti svega toga. Ali nešto smo previdjeli. Zaboravili smo najtemeljniji, najintimniji način razumijevanja kulture. Zaboravili smo je okusiti. Što je malagaška hrana? Svijet u cjelini šuti. To je kulinarska crna rupa. Čujemo šaputanja o francuskom utjecaju, o afričkim korijenima, o azijskim začinima. Ali istina je daleko složenija, skrivenija i beskrajno ukusnija. Hrana Madagaskara tajna je povijest samog otoka. To je priča ispričana u pirjanom zebu, u riži prožetoj kokosom, u začinima koji ne rastu nigdje drugdje na zemlji. To nije jedna kuhinja, to je 1000 kuhinja, koje se razvijaju u izolaciji, skrivene u udaljenim gorima, zataknute na zaboravljenim plažama i uspijevaju u prašnjavim ulaznim gradovima. Danas ne istražujemo samo Madagaskar, mi ga kušamo. Idemo na kulinarsku ekspediciju kako bismo pronašli najskrivenije zalogajnice otoka, njegove najautentičnije kuhinje i njegove najšokantnije gurmanske tajne. Zaboravite hotele s 5 zvjezdica, zaboravite turističke zamke. Idemo u središte, idemo na obalu. Idemo na mjesta koja vam ne služe samo obrok, ona vam služe dušu ovog otoka. Ovo je putovanje u okus 8. kontinenta. I ono što nađemo promijenit će način na koji vidite ovu zemlju zauvijek. Naše putovanje počinje u Gorju. Napuštamo kaotičnu energiju glavnog grada, Antananariva, i putujemo južno. Krajolik se mijenja, zrak postaje hladniji, oštriji. Penjemo se u kulturno i duhovno srce Madagaskara. Ovo je zemlja naroda Becileo, mjesto definirano arhitekturom koja oduzima dah nemogućom terasama riže. One se spuštaju niz obronke poput zelenog stubišta za divove, svjedočanstvo stoljeća ljudske domišljatosti i teškog rada. Ovo je zemlja izgrađena na riži. Riža ovdje nije prilog, ona je poanta. Ona je centar svakog obroka, svaki dan. A u središtu ove regije pronalazimo grad, Fianarantsoa. Zovu ga grad dobre edukacije. To je akademski i intelektualni kapital otoka. To je također tiho, vinska prijestolnica Madagaskara. Ulice su kaotičan, prekrasan labirint zgrada iz kolonijalne ere, užurbanih tržnica i zavojitih stubišta. To je grad mislilaca, farmera, vinogradara. I ovdje, smješteni u povijesnoj skromnoj zgradi, nećete pronaći sterilan francuski restoran s bijelim stolnjakom. Pronaći ćete nešto beskrajno bolje. Pronaći ćete restoran Chez Eugenie, izvana je skroman. To je mjesto pored kojeg biste lako mogli proći. Nema blještavih neonskih natpisa. Nema međunarodnog marketinga. Postoji samo jednostavno ime i tiho samopouzdanje mjesta koje služi zajednici desetljećima. Ovo je obiteljska institucija. Ovo je živa arhiva. Onog trenutka kada zakoračite unutra, svijet vani nestaje. Udobno je, povijesno i iznad svega, poražavajuće autentično. Drveni stolovi su uglađeni polustoljetnim razgovorima, obiteljskim večerama, studentima koji slave svoje diplome. Zrak je topao, gust od mirisa polako krčkanih variva, džumbira, češnjaka i slatke, utješne arome, savršeno kuhane riže. Ovo nije mjesto za fusion kuhinju. Ovo nije laboratorij za dekonstruirane koncepte. Ovo je tvrđava tradicije. Ovdje jedete ono što jedu malagaške obitelji. Specijalizirani su za klasična, krepka, beskompromisna jela gorja. Ovo je hrana naroda Becileo. Pronaći ćete romazavu, nacionalno jelo Madagaskara. To je otkriće. To je složeno varivo od zebua, ikonične grbave stoke otoka, pirjano satima dok se ne raspadne na sam nagovještaj vilice.
Ali tajna, stvar koja ga čini malagaškim, je cvijeće anamalao. Zovu ga parakres. Oni uvode trnjenje, pjenušav, električni osjećaj u juhu. To nije začin, nije vrućina, to je osjećaj. Nježna, zujna struja koja budi cijelo vaše nepce. A onda tu je ravito, jelo koje zvuči jednostavno, ali sadrži svemir okusa. To je tučeno, pirjano lišće manioke. Zvuči rustikalno, gotovo primitivno. Ali okus, to je zemljana duboka, složena zelena boja, tradicionalno obogaćena kokosovim mlijekom i ponekad malim komadima svinjetine ili zebua. To je sam okus malagaške zemlje, pretvoren u nešto slano i potpuno zarazno. I naravno, tu je riža. Vari poslužena u planini, to je platno na koje su naslikani ovi okusi. Jesti u Šeženi nije transakcija. Osjećaj je kao da ste pozvani u nečiji dom na večeru. Nepretenciozno je, srdačno je. To je ukusno, toplo i iskreno uranjanje u regionalne okuse koji su se prenosili s majke na kćer, s oca na sina, generacijama. Ovo je osnova, ovo je duša gorja. Ali rustikalno ne znači jednostavno, a gorje je tek naša prva stanica. Da bismo pronašli našu sljedeću tajnu, moramo ostaviti gorje iza sebe. Moramo ići na zapad. Putujemo satima cestama koje su manje ceste, a više prijedlozi. Zeleni, terasasti brežuljci ustupaju mjesto sušnijem, toplijem, prašnjavijem krajoliku. Zemlja postaje duboko, hrđavo crvena. Ovo je domena baobaba. Idemo prema Mozambičkom kanalu, prema divljijem, neukročenom dijelu otoka. Naše odredište je grad zvan Belo Sur Ciribihina. Ovo je ulazni grad. To je prašnjavo, rašireno, pogranično predstražarsko mjesto. To je polazna točka za avanturiste koji se pripremaju za navigaciju rijekom Ciribihina pirogom i za hrabre malobrojne koji putuju do obližnjih drugosvjetskih kamenih šuma Cingi de Bemaraha. Ovo je mjesto zebu kolica, riječnih trajekata, putnika koji se opskrbljuju vodom i gorivom. Očekivali biste možda jednostavnu kolibu pored ceste. Mjesto za tanjur riže i graha prije odlaska u divljinu. Očekujete funkciju, a ne umjetnost. Umjesto toga pronalazite mat zebu. Ovo mjesto je šok. To je anomalija. To je kulinarska fatamorgana koja ne bi trebala postojati. Rustikalno je da. Zgrada je na otvorenom, izgrađena od lokalnog drva sa slamnatim krovom koji se savršeno uklapa u divlji okoliš. Ali jedan pogled na kuhinju, jedan pogled na jelovnik i shvaćate da ste zalutali u drugu dimenziju. Ovo je rustikalno fino objedovanje. Šef kuhinje je kreativni genij, vizionar koji je ovaj udaljeni, prašnjavi grad vidio ne kao ograničenje, već kao inspiraciju. Koristi sve svježe, lokalne proizvode s farme. Kultivirao je odnose sa svakim farmerom, svakim ribarom, svakim sakupljačem u regiji. Jelovnik je često napisan na jednostavnoj ploči, jer se mijenja svaki pojedini dan. Mijenja se na temelju onoga što je dobro na tržnici tog jutra, onoga što su donijeli riječni ribari, onoga što je savršeno zrelo u vrtu. Ovdje se malagaška tradicija ponovno zamišlja s tehnikom francuske kuhinje koja oduzima dah. Možda ćete pronaći raviole od riječnih kozica. To nisu uzgojene kozice. To su masivne, sočne, slatkovodne kozice izvučene iz rijeke Ciribihina samo nekoliko sati prije, zamotane u nježnu, tanku, ručno rađenu tjesteninu. Možda ćete pronaći zebu carpaccio. Razmislite o tome. Moćni, mišićavi zebu, životinja snage i rada, narezana tako tanko da postaje nježno platno koje se topi. Nije začinjen parmezanom, već možda pucketanjem divljeg voaci periferi papra, rijetkog, mirisnog papra, koji raste samo u malagaškoj divljini i s malo lokalnog nefiltriranog maslinovog ulja. Možda ćete pronaći pačja prsa, savršeno pečena u tavi, koja počivaju na podlozi od ljubičastog slatkog krumpira i prelivena umakom napravljenim od lokalnog divljeg meda. Možda ćete pronaći desert, koji koristi lokalno voće za koje nikada niste ni čuli. Sorbet napravljen od saursopa. Tart napravljen od jackfruta. Nježna creme brûlée prožeta nemogućim okusom malagaške vanilije, najcijenjenije vanilije na zemlji. Mat zebu je svjedočanstvo seoskog šarma i nemilosrdne kulinarske inovacije. To je skrivena zalogajnica najvišeg reda. To je kocka, strastveni projekt, izjava. Dokazuje bez sumnje da se prava gurmanska hrana ne odnosi na adresu. Radi se o viziji i može se naći na najudaljenijim, najneočekivanijim, najnemogućim mjestima. Došli smo ovamo očekujući preživljavanje. Pronašli smo remek djelo. Naše putovanje vodi nas južno.
Pratimo obalu prema dolje, dolje, dolje. Zrak postaje gušći, teži, zasićen solju. Prolazimo kroz bodljikave šume, bizaran vanzemaljski krajolik bodljikavih stabala hobotnice i natečenih baobab debala. Ovo je teritorij naroda Vezo, nomada mora. Nalazimo se u blizini primorskog grada Ifati. To je popularno mjesto za ronioce, za promatrače kitova, za one koji žele pobjeći od svijeta na potezu bijelog pijeska. I ovdje, skriveno od glavnih odmarališta, točno na pijesku, pronaći ćete mjesto koje je apsolutna doslovna definicija od oceana do stola. Ovo je Pili Pili. Zaboravite cipele, zaboravite zidove, zaboravite rezervacije, zaboravite čak i jelovnik. Ovo je specijalist za morsku hranu gdje je vaš stol pohabana drvena klupa, a vaš pod je meki, bijeli pijesak same plaže. To je kolekcija suncobrana sa slamnatim krovom, roštilj na ugljen i izravna veza s ribarima Mozambičkog kanala. Wow faktor ovdje nije složenost. To je suprotno, to je čista, jednostavna, brutalna autentičnost. Jelovnik je ono što su ribari u svojim ručno rezbarenim pirogama s potpornim plovcima izvukli iz kanala tog jutra. Pristupite roštilju, pokažete prstom. Govorimo o jastogu na žaru, masivni, bodljikavi jastozi, ulovljeni prije sat vremena. Rascijepljeni su, bačeni na ugljen koji tinja i premazani jednostavnom četkicom češnjaka, limete i maslaca. Meso je tako slatko, tako svježe, da mu maslac jedva treba. Ima okus čiste, bistre vode iz koje je došlo. Govorimo o cijeloj ribi na žaru. Crveni brancin, škarpina. Njihova koža je pocrnjela i hrskava od vatre, meso iznutra savršeno bijelo, ljuskavo i vlažno. Govorimo o ražnjićima od kozica i lignji, poljubljenim dimom, posluženi se s dijelom maharda, pikantne, hrskave malagaške kisele salate od limuna i povrća i s dijelom riže kuhane u kokosovom mlijeku. Sjedite tamo, s nogama u pijesku. Gledate lokalne piroge s njihovim prepoznatljivim četvrtastim jedrima, kako tiho klize po tirkiznoj vodi. Pijete hladno, lokalno Three Horses beer. Niste mušterija u restoranu. Vi ste sudionik savršenog obalnog trenutka. A zalazak sunca nad Mozambičkim kanalom, viđen s ovog točnog mjesta, nešto je što će vam se urezati u sjećanje do kraja života. Nebo eksplodira. Mijenja se od električno plave do pobune nemoguće narančaste, tamno ljubičaste i vatrene crvene. Sunce tone izravno u ocean, a siluete piroga postaju oštra, prekrasna crna boja naspram pakla. Jedete najsvježiju morsku hranu na planetu s nogama u pijesku, promatrajući jednu od najspektakularnijih prirodnih predstava na zemlji. Pili Pili nije samo obrok, to je morska tajna. To je savršen trenutak obalne svježine, podsjetnik da najveći luksuz u životu nije kompliciran. On je jednostavan, on je svjež i on je stvaran. Za našu posljednju stanicu moramo ponovno putovati. Letimo sjeverno, do otoka uz sjeverozapadnu obalu. Otoka legende, Nossi Be. Ovo je parfimirani otok. To je najpoznatije, najposjećenije, najturističkije mjesto na cijelom Madagaskaru. Zrak je težak od mirisa njegovih ilang-ilang plantaža, vanilije, začina. Poznat je po svojim odmaralištima, svojim turoperatorima, svojim prekrasnim plažama i svojim turistima. Iskreno, ovo je posljednje mjesto na zemlji gdje biste očekivali da ćete pronaći autentičnu, inovativnu kuhinju. Očekivali biste generičke bufete odmarališta. Očekivali biste lošu picu i preskupe koktele. Ali skriveno na vidiku, u glavnom gradu Ambatoloaka, postoji mjesto koje prkosi klišeju turističke zamke. Mjesto koje je postalo živahno, kucajuće srce nove, moderne malagaške fusion scene. A prvak toga je Corto Maltese. Ovo je talijansko-malagaška fusion kuhinja. I prije nego što se podsmijehnete, funkcionira. Ovo nije trik. Ovo je briljantan, strastven sudar dviju najvećih svjetskih kulinarskih tradicija. Sam restoran je živahno, vibrantno središte, uvijek je prepuno. Zidovi su prekriveni šarenom umjetnošću. Bar je uvijek zauzet, zuji 10 jezika. Ovdje se miješaju putnici koji znaju i pronicljivi mještani, a hrana je savršena metafora za sam otok Nossi Be. Razmislite o tome. Savršena, ručno rađena, al dente talijanska tjestenina. Ali umak je napravljen s golemom, svježom morskom hranom, izvučenom iz voda tik uz obalu. Pomiješan je s malagaškim začinima, onim divljim voaci periferi paprom, naznakom lokalnog šafrana, dodirom džumbira. U isto vrijeme je poznat i potpuno uzbudljivo nov. Razmislite. Pizza. Savršena, tanka korica pečena u peći na drva.
Ali dodaci? Dodaci su lokalni sirevi, svježe napravljeni i dimljeni i sjeckani zebu. To je kombinacija okusa koja nema smisla dok je ne okusite, a onda je to jedino što ima smisla. Razmislite, nježni zebu carpaccio, ali ovdje je uparen s oštrim, pikantnim pestom napravljenim od lokalnog zelenila. Razmislite, panna cotta, ali prožeta snažnim, cvjetno-karamelnim notama vlastitih zrna vanilije otoka. Corto Maltese je mediteranska tehnika koja susreće vibracije Indijskog oceana. To je talijanska preciznost koja susreće malagaški kaos i obilje. To je interkulturalna zabava na tanjuru. To je savršen način za razumijevanje ukusnog, pomiješanog i iznenađujućeg karaktera modernog Madagaskara. Dokazuje da čak i na najturističkijim mjestima stvarna, strastvena, inventivna hrana napreduje. Samo morate znati gdje tražiti. Od variva starog generacijama u gorju do šokantne, gurmanske fatamorgane u prašini. Od najjednostavnijeg, najsvježijeg jastoga na pješčanoj plaži do briljantne kaotične fuzije na turističkom otoku. Madagaskar nije jedno mjesto, nije jedan okus. To je 1000 različitih svjetova koji se svi sudaraju na jednom otoku. To je duhovna snaga Kraljevskog brda iz 15. stoljeća. I futuristički luksuz privatne helikopter vile. To je sablasna tišina gusarskog groblja i užurbana energija gurmanskog restorana u glavnom gradu. To je zemljani, složeni, drevni okus variva od lišća manioke koje se jede 1000 godina. I to je jednostavan, savršen, prolazan okus jastoga, pečenog na žaru, na pješčanoj plaži, pojedenog dok se sunce prelijeva u ocean. Ovo je 8. kontinent, zemlja beskrajne divlje raznolikosti. To je drevna tvrđava, to je moderni raj, to je kulinarska tajna, to je povijesna zagonetka. To je mjesto koje prkosi svakom pojedinom očekivanju koje imate od njega. To nije samo putovanje. To je putovanje u svijet koji se odvojio od našeg prije 88 milijuna godina. Svijet koji je pisao vlastitu priču, vlastite recepte od tada. Madagaskar nije mjesto koje samo vidite. To je mjesto koje morate doživjeti. Mjesto koje morate okusiti, dotaknuti i osjetiti. To je zemlja nemogućih kontrasta i čeka.